Ja sam ko svjetsko prvenstvo svake 4 godine. Moram reći da su i pripreme takve, a i trema je takva. Ja inače nemam tremu, mislim, onako ja uživam kad idem na koncert. Prije sam imala i onda negdje tamo na turneji Dobrodošao u klub, to je prestalo, pretvorilo se sve u neku ljepotu. Uzbuđenje, naravski vlada, radost, sreća, spajanje svih ljudi koji u stvari su uvijek jedno. Moram reći, me čuje? Jel se čujemo? Ja sam kod svjetsko prvenstvo svake 4 godine. Moram reći da su i pripreme takve, a i trema je takva. Inače ja nemam tremu. Što se tiče kebe, ja ga ne mogu nazvati keba. On je meni dragan još od prvog dana. Još ima i brkove, pa me podsjeća na oca. On je prije svega dobar čovjek. Dobar zabavljač. Još bolji svekar. I tako se mi svi dobro zabavljamo. Što se tiče Milana, Milan mi ne da skrbništvo na ditetom. Ali me zato redovno pušte da idem na jahtu sa mojim dragim mužem Igorom.